Lokacija Gradska vijećnica, vrijeme danas u 13 sati. Prisutni gradonačelnik, izvođač Radova i gotovo svi Dubrovački mediji osim Dubrovačke televizije. Riječ je o prilično važnom događaju. Konačno je potpisan ugovor o Radovima na staroj novoj zgradi osnovne škole Marina Getaldića. Riječ je i o davno danom obećanju koji će čini se konačno biti realizirano, no poziv na našu mail adresu nije stigao dok je iz fotografija na službenim stranicama grada vidljivo kako su ostali mediji prisutni. Novinari Dubrovačke televizije pratili su dosad sva događanja grada Dubrovnika. Bila to energetska obnova neke škole. Primopredaja vozila ili obila za gradilišta. Gdje smo pozvani, tu smo i došli. No u posljednje vrijeme čini se kako pozivi našoj redakciji ne stižu. Nismo bili pozvani niti na polaganje vijenaca u Trstenome prije nekoliko dana dok su kolege novinari poziv uredno zaprimili. O čemu je riječ upitali smo i gradsku upravu, poslali smo upit tražeći odgovore na sljedeća pitanja. Zašto naša medijska kuća nije dobila poziv za današnje događanje kao oni na nedavno polaganje vijenaca? Zašto grad Dubrovnik selektivno šalje, to jest ne šalje pozive na događanja pojedinim medijima, konkretno Dubrovačkoj televiziji, te otkad je uvedena praksa nepozivanja Dubrovačke televizije na događanja? Iz gradske uprave stigao je i odgovor na ova pitanja. On glasi, ispričavamo se, omaškom vam nije poslan poziv. Dodajmo kako nismo uskraćeni samo za pozive, već i za priopćenje iz gradske uprave, ali i odgovore na upite poslane prije čak nekoliko mjeseci. Iako smo u pojedine upite uključili povjerenika za informiranje, odgovori iz gradske uprave i dalje ne stižu. No ono što je u ovoj priči važno je to da neslanjem poziva našoj redakciji ne ostajemo mi uskraćeni za informacije već javnost, pa ćemo mi ovim putem izvijestiti o današnjem događaju s onim što nam je na raspolaganju, nekoliko fotografija i pokoja rečenica. Na jesen kreću radovi na sadašnjoj budućoj zgradi osnovne škole Marina Getaldića u ulici Ilije Sarake. Trajaće godinu dana vrijednost je nešto više od 14 milijuna kuna. Sve financira zaklada Kaboga Štiftung. Detaljnije bismo izvijestili da smo imali priliku danas biti u gradskoj vijećnici i popratiti ovaj svećani trenutak. Omaške se, nadajmo se, više neće događati.